A mi vas u narednim minutama upoznajemo sa Smiljanom Stajić. Proizvodnja cvijeća pokazala se kao dobar i siguran posao za nju, koja je na svom imanju u Velikoj Obarskoj pokrenula plasteničku proizvodnju rezanog cvijeća, a sada je ponudila i cvijetni asortiman u novootvorenoj radnji. Sa diplomom u džepu, bez velikih očekivanja da je čeka posao u struci, Smiljana Stajić odlučila je da svoje slobodno vrijeme posveti proizvodnji rezanog cvijeća. Sve je krenulo više iz hobija i znatiželje da bi nakon nekoliko mjeseci njeno cvijeće pronašlo kutak za prodaju u samom centru grada. U početku je to bilo onako više rekreativno, dok kasnije recimo je to prešlo u neku veću proizvodnju. Sada recimo imamo više vrsta, odnosno oko 3 ili 4 vrste cvijeća, dok je to ranije bilo samo jedna vrsta cvijeća, odnosno lizijantus, to jeste ustuma sa kojom sam počela proizvodnju. Ljiljani margarete, gipsofili i lizijantusi vrste su koje se trenutno uzgajaju na njenom porodičnom imanju. Pošto Smiljana živi sa roditeljima i bratom, u proizvodnju su svi uključeni, jer je posao obiman i zahtjeva više vrijednih ruku. Trenutno imamo oko 15.000 lizijantusa i to je možda neka površina oko 400-500 kvadrata, a počeli smo sa proizvodnjom oko 2.000, što je stalo recimo na nekih 100 kvadrata u početku. I kako dolazite do kupaca? Imate ovdje radnju u centru grada, a da li dolaze na kućnu adresu? Pa što se tiče kupaca, u početku smo imali jako veliki problem sa prodajom cvijeća jer niko nije znao za nas. E sad već je treća godina, tako da se mnogo raščulo. U gradu me zovu Smiljana Lizijantus, tako da sad je mnogo lakše ide ta prodaja. Veće količine uglavnom dolaze kući, dok ove manje količine pokušavamo u našoj cvjećari da rasprodamo. Ona ljepša i kreativnija strana svakako su cvjetni aranžmani koji se mogu naći u njenoj cvjećari. Kupci dolaze sa raznim željama, a na Smiljani je da im ispuni sva njihova očekivanja. Mi smo krenuli sa tim nekim veselim događajima, kao što su svadbe, rođenja, slave, sahrane koje rade većina cvjećara u Bijeljini, još nismo počeli da radimo, što ne znači da nećemo, ali trenutno smo se zadržali, znači, na ovim dešavanjima. Žene su zahtjevnije, a muškarcima je to, čini mi se, još uvijek onako, hajde neki cvijet pa vi to upakujte kako mislite da treba. Ali mi se nadamo da će se to promijeniti. Dokazano je da cvijeće pozitivno utiče na zdravlje i raspoloženje. Također zadovoljstvo ne osjeća samo onaj koji dobija buket ili cvijet kao dar, već i onaj koji poklanja. Smiljana savjetuje da se cvijeće poklanja ponekad i bez povoda i da pri izboru cvjetnog aranžmana ne robuju pravilima, nego samo svojom maštom.